Hristovo rođenje, praznik koji uvijek vezujemo, osim prazničnog bogosluženja, vezujemo ga za porodicu. Dan kada je porodica na okupu i kada se rijetko gdje odlazi iz svoga doma i dan kada rijetko odlazimo i na groblja. Ali mi smo danas došli ovdje ne na grob, jer ovo mjesto nije samo mjesto gdje počivaju zemni ostaci jednog čovjeka, nego mjesto molitve i mjesto poklonjenja, o čemu i mi svjedočimo koji smo došli ovdje danas da se poklonimo. A opet smo danas ovdje i sa svojom porodicom, tako da ni jedan ni drugi običaj nismo narušili, jer ovaj čovjek koji ovdje počiva i koji se danas sa nama moli i kojemu je danas dan zemaljskog rođenja je toliko srodnik svi u nas da ga doživljavamo kao člana najuže svoje porodice, što on i jeste, postao svojom žrtvom i svojom molitvom i svojom predanošću Bogu i svima nama kojima ga je Bog povjerio kao duhovnog oca, arhipastira, džeda ili kako ga mi to sve zvali, i koliko god riječi našli i upotrebili, ne možemo nikada naći onu pravu riječ da kažemo i iskažemo značaj njegov za sve nas. Evo i prije 28 godina božanska blagodat, a i ljubav i žrtva mitropolita Amfilohija nadahnuli su profesoricu Lenku da se uzme za ovaj veliki podvig, da formira crkveni hor, jedan od prvih, a možda i prvih horova obnovljenog crkvenog života u Crnoj Gori, koji 28 godina već postoji, a postojaće još mnogo godina, jer formiravši taj hor, ona je dobila i zavjet od svog duhovnog oca, mitropolita Amfilohija, da pjeva Bogu svome dokle postoji. U stvari on joj je predao onu psalamsku riječ koja kaže: poju Bogu mojemu dondeže jesam. I ona ostaje vjerna tome zavjetu i ispunjavajući taj zavjet, ona, a i svi članovi hora su danas došli ovdje da se mirbožaju sa svojim ocem, da mu čestitaju dan rođenja Hristovoga i njegov prvi rođendan koji slavi u vječnim obiteljima Oca Nebeskoga, od kuda smo uvjereni nas prati kao što je to činio za vrijeme svojeg zemaljskog bivstvovanja, i ne samo toliko, nego nadamo se i vjerujemo mnogo više, i brine i moli se za nas i bdije nad nama. Neka je srećan ovaj naš dolazak ovdje i blagosloven, i da svi od našega starca, oca, mitropolita, vladike dobijemo blagoslov za sve ono što radimo i trudimo se i želimo i težimo u našem životu. Hristos se rodi.